I čovjek koji, braću, uđe kasnije u islam, a neka mi niko ne zamjeri od nas ovdje, ovako što smo pobijeli, ima nas, koji su kasnije ušli u islam, on je spreman isto tako da bude žrtva onoga što nazivaju radikalni islam. Iako ja kažem, nema radikalnog islama. To je podvala. Radikalan islam ne postoji. Kao što ne postoji ni liberalan islam. Ima islam i ništa drugo. A sve drugo mimo toga je nekakva mješavina koju čovjek koji miješa tamo i miksa, neka je on definiše šta je i kako je. To islam nije takav. Islam se zna kakav je. Došao je da uspostavi pravdu na zemlji i da iskorijeni sve ono što šteti čovjeku. Pa je takav čovjek podložan da pretjeruje u svojoj vjeri. Jer on je ušao u vjeru u 70. godini, u 60. nije bitno. Za one koji smatraju da je 60 godina već star čovjek. Ima nas koji tako ne smatra. Dobro. I sad on kaže, u redu, ja sam ušao u 65. godini, po tim mjerlima nekakvim još 10 godina maksimalno. Jel tako? I sad on hoće da nadoknadi ono što je šta? Prošlo. Ako nije naučio svoju vjeru kako treba i ako nije shvatio da ti te obom Allahu iskreno brišeš ono što je bilo i da radiš koliko možeš, da možeš postići stepene ashaba, ne možeš stepene ashaba postići na dunjalu, ali možeš imati njegov stepen u svijetu da budeš u džennetu sa njim. To ti može uzvišeni Allah dati. I da uđeš u džennet bez polaganja računa, ako to nije shvatio i razumio, lako će pretjerivati u svojoj vjeri. Jer on želi da nadoknadi ono što je propustao i želi da pokaže da je nadomjestio svoju krnjavost. Što je, naravno, opasno, jako opasno za čovjeka. Pokajao se kad se pokajao. Pred smrt 15 minuta, Allahu ekber, blagodat Allahova, milost. Pokaj se Allahu, kao onaj ashab što je došao, rekao Allahu poslanić, hoću li, kaže, ići se boriti, hoću ići u borbu ili ću izgovoriti šehadet. Kaže, izgovoriti šehadet pa se bori. Pa je poginuo. Kaže, malo je uradio, a puno je dobio. Bez ikakvih pretjerivanja, bez ikakvih... Ti si zadužen, primio si islam prije podne namaza, klanjao si podne, posle podne došao melek smrti, alhamdulillah. Ja sam preselio kao mu'min sa namazom. I to je dovoljno, ništa ti. A te oba tvoja prije toga je obrisala, ništa više nema. Ti si u plusu u svakom slučaju. A to pretjerivati i pokušavati nadomjestiti, ne možeš to nadomjestiti. I zato je najveća je blagodat prema čovjeku. To što je uzvišeni Allah azuđel dozvolio nama da ga znamo. Jer ko smo mi kao ljudi, ovakvi kakvi jesmo, da mi znamo našeg gospodara i da mu se direktno možeš obratiti. Hajte Allaha vam uzvišenog, nađite mi čovjeka prvog, drugog i trećeg u državi u ovoj Bosni 100. da mu se možeš direktno obratiti. Šta ćete kazati? Ma ko si ti, bol? Ko si ti? Šta pričaš ti? Kome je se obrati? Ima procedura, ima hijerarhija nekakva da dođeš do mene. Ko te je poslao? Uzvišeni gospodar, direktno mu se obratiš kada hoćeš. Na svome jeziku, na način kako hoćeš. I što nam je dao, kako da živimo? Zamislite da se ostaje da kaže, eto ljudi, živite na zemlji, ja sam stvorio u najljepšem obliku, takvi ste, kakvi ste, imate pamet, razum. Živite, razmišljajte vi, kontajte. Haj, skontajte kako mene da obožavate. Šta mislite da ste sastali umovi dunjaluka, kako će obožavati gospodara? Kako bi ga obožavali? Pa evo, imamo slike kako ga obožavaju. Tako. Time što zakolju žensko dijete negdje i bace ga kao žrtvu Bogu. Tako ga obožavaju. Ili što kravu obožavaju, ili što miša obožavaju, ili sunce, mjesec i tako dalje. Šta mislite da je uzvišeni Allah kazao, ljudi, živite, ali sami sebi odredite koga smijete ženiti, koga ne smijete ženiti. Smiješ ženiti tetku. Tetka bogata u Australiji radi, bara. Boga mi, ja ne vidim nikakve smetnje da tetka, nije to majka. To je već dalje tamo negdje. Šta je problem? Ljudi bi se razišli na hiljade mišljenja. Svako svoj um i svoj razum. Da ti je rekao podjela imetka, kako se imetak dijeli? Hajde, dijelite imetak. Ti bi sebi našao puta i načina da naslijediš nekoga na drugom kontinentu.
Ako ništa, imali smo istu frizuru. Nešto bi ti spojio nečim i ti bi... Uzvišen je Allah sve propisao, rekao, robovi, znajte za mene, ovako ćete mi se obraćati, ovako ćete me dobiti. I vjero nam propisao. Pa je to blagodat stvoritelja Tebarake ve Teala, koja se ne može ničim porediti, ničim zamijeniti. I blago onome ko umre na šehadetu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Ubijeđen u to, radio ono što je mogao dijela da učini, to je velika pobjeda i veliki uspjeh.